prošloga je tjedna održana radionica Budućnost interneta kako ga Microsoft vidi. Središnje teme bile su takozvano računarstvo u oblacima, interaktivne aplikacije i Internet Explorer 8. Danas više nismo samo posjetitelji interneta. Svi mi danas utječemo na web, kreiramo ga. Započeo je svoje predavanje Tomislav Tiporić, koji je bio jedan od predavača na radionici koju je organizirala udruga web developera Crowd. Dok smo prije nekoliko godina bili pasivni promatrači i čitači interneta, sada aktivno sudjelujemo u stvaranju sadržaja. Pokrenut je potpuno nov način pisanja, a iza svega stoji platforma koja tu novu količinu informacija može nositi. No, u kojem smjeru idemo dalje? Semantički web je jedan od pojmova koji se nameće, a u skladu s time, Microsoft je korisnicima ponudio Internet Explorer 8, za kojeg Microsoftovi stručnjaci smatraju da najveća vrijednost leži u lokalizaciji. Radili smo na tome da razvijamo lokalne dodatke. Dakle, ovi naši web odsječci, odnosno web slajsovi, koji omogućuju zapravo korisnicima da se pretplate na određeni komad sadržaja na webu, te da ga prate direktno neovisno o tome na kom se sajtu nalazili. Pa onda search provideri, odnosno vizualna pretraživanja, koja korisnicima omogućuju da kroz Internet Explorer pretražuju različiti veliki broj nekakvih pretraživača, gdje mogu, da li ako se radi o nekakvoj kupovini pa pretraživati proizvode, ili koliko se radi o nekakvim oglasima pa pretraživati oglase auto, kao što je oglasnik HR i slično, te akceleratori, odnosno ubrzivači, koji omogućuju korisnicima puno brže korištenje popularnih servisa. Također, kao jednu od prednosti navodi se i mogućnost da svaki sajt može kreirati svoje dodatke kako bi zadržao korisnike te pojačanu sigurnost. Kako je danas internet postao integriran u svako poslovanje, sve je više besplatne tehnologije i aplikacija za kreiranje web stranica. Iako, za neke se Microsoft programe ne plaća korištenje niti ulaz, već izlazak iz programa. No da je internet zbilja u svim područjima, pokazala je i Vitomira Lončar, čije kazalište Mala scena više od 90% rezervacija pa i prodaje ulaznica prima putem weba. Ljudi sve više i više koriste internet, pa tako eto, i dok dostupnost kazalištu, više doći na blagajnu, kupiti kartu, sve rijeđa situacija, sve više se to obavlja putem interneta. Nakon nekoliko redizajna web stranice, Mala scena se okreće i prema društvenim mrežama i blogosferi, kako bi što lakše doprijeli do mladih roditelja i probudili svijest o važnosti kazališta u životu. S nekim stvarima imamo zaista već lijepih rezultata, to je osobito blogovi. Facebook također smo primijetili da dobro ide, Twitter još malo nekako, vjerojatno te mlade mame, mladi očevi koji su zapravo oni koji vode svoju djecu u kazalište, oni vole puno pričati i o svojoj djecu i o doživljajima djece, pa je Twitter sa 140 znakova nekako premala forma da bi oni izrazili sve ono što je njihovo dijete doživjelo ili što nam želi reći. Internet poslovanje danas je uobičajeno i u nakladništvu. Hrvatska ima popriličan broj online knjižara i svaka od njih solidno funkcionira. Nakon prvih najava i polaganog dolaska elektroničkih čitača knjiga, čini se kako postoji još jedan oblik koji će kroz neki period preuzeti dio tržišta. Ove godine se posebno pokazalo kao zanimljivo, dakle zapravo 2009. godine jesu knjige na smartfonima, dakle bilo da je riječ o iPhoneima, bilo da je riječ o Androidu, bilo da je riječ o Microsoft Windows Mobile platform, dakle na bilo od kojih tih platformi počinju, dakle, velike nakladnici vani stavljati u dućane, to može se vidjeti u iPhone dućanu, mogućnost da se te knjige downloadaju i čitaju na tim uređajima. Ratko Mutavđić održao je predavanje o Microsoftovoj cloud computing platformi, koja je počela dobivati novčane konture, te koristi pay-per-use mode, odnosno koliko se resursa u oblaku potroši, točnije koristi, toliko se plaća, što je poneprije zanimljivo poslovnim korisnicima. Posljednje predavanje održano je na temu bogatih interaktivnih aplikacija. Bogate interaktivne aplikacije su zapravo mješavine nekakva između desktop aplikacija, znači kakve svakodnevno koristimo u Windowsima, recimo, i web aplikacija. Ja bih čak rekao da su uzeli dvije, svaka je uzela nešto iz tog svijeta što je bolje, jel? Primjerice, kod web aplikacija su uzeli to da je centralizirano, da ih je lagano koristiti, da se može koristiti na bilo kojem računalu na svijetu koje je spojeno na internet. Znači, jedan jednostavan pristup, jednostavno održavanje, jednostavna arhitektura sustava, cijela infrastruktura koja je potrebna za takve aplikacije. A s druge strane, s desktop svijeta su uzele stvari poput bogatih nekakvih tranzicija, animacija, lakši rad. Microsoft svojim novim programima i opcijama pokušava izaći u susret internet profesionalcima, a korisnicima interneta olakšati pretraživanje, korištenje servisa i bolju sigurnost.
No u trenutku kada je Twitter imao sigurnosni propust, niti Internet Explorer 8 nije ostao imun. Ukoliko ste preuzeli novu verziju preglednika, dodatke možete preuzeti u IE galeriji.